Pozdrav svima! Dobrodošli na Uradi sam ideje. Za danas imam novi video, a to je ovaj prelijepi šal, kako da ga napravite. On je u obliku trokuta. Koristimo malo svjetliju vunicu, vidite iglu od 6 mm, tako da ostanite sa mnom. Počet ćemo prvo sa predstavljanjem potrebnog materijala. Vidite vunicu, lazy, hazy. Također, to je 50 grama na približno 150 metara. 49% je pamuk i 46% poliakril. Također, vidite, kompanija koja proizvodi ovu vunicu je Rico Design i preporučena je za iglu od 4 mm. Tu vidite nijansu. I imamo, kao što vidite, na njoj veoma brzu promjenu boje. Prvo ću da počnem s ovom plavom, pa ću onda nastaviti sa bojom koju sam htjela, odnosno vunicom. Vidite gdje smo provukli. Sada ćemo ponovo tri čvorića i vraćamo se nazad. Oko ovih. Također još jedan. I ovo je prvi dio. Tako će se povećavati šal. Sada spojimo sve tu na vrhu. Sada provlačimo kroz ovaj dio i ponovo ću sve da spojim na vrhu. Imamo sada urađen i treći red. I to je sve što treba da radimo. Vidite kako se povećava. U ovom imamo tri dijela, a u prvom redu jedan. Ponovo isto, kao što vidite. Uvijek je lako naći, odnosno sad je puno lakše naći kuda provlačite kroz prethodni red. I tu smo dobili još jedan dodatni, sada imamo četiri u tom redu. Tu još jedan
dodatni. I vidite ovaj divni trokutasti oblik. Nastavimo dalje istim putem. Uvijek se povećava jedan. I evo ga, sada sam se vratila na originalnu boju. Izabrala sam prvo da uradim sa plavom kako biste bolje vidjeli, jer ova je presvjetla boja i ne možete upratiti fino kao sa onom plavom. I šal se postepeno povećava. Samo nastavite raditi istu metodu. I ovo je što imam sada, vratit ću se kasnije. Šal se malo povećao, vidite nakon nekog vremena. Mislim da se struktura divno vidi. Stvarno mi se sviđa ova roze boja ovdje, kao i ostale koje se smjenjuju. Naravno, nastavit ću dalje, ovo nije još konačni rezultat. Vidimo se uskoro. I evo me, skoro sam završila. Skratila sam već ovaj dio. Nisam imala dovoljno za još jedan red, tako da sam skratila ovaj konac. I sada sakrila ga kao i početak. Ovdje je jedna strana, vidite. Divno izgleda. I početak gdje smo počeli je ovdje. Iskoristila sam oko 150 grama bunice, to je dosta. Šal je divan za proljeće ili za neka hladnija ljetna jutra. Najduža strana ovdje je 150 cm. Ukoliko želite da je veći, možete dodati još jednu unicu. I ovdje ponovo vidite strukturu izbliza. Uglavnom, ovo je projekat za danas. Ovako bi trebalo da izgleda kad ga nosite. Nadam se da vam se svidjelo. Napišite u komentarima što mislite. Pretplatite se na naš kanal i ostanite u toku sa novim videima. Podijelite sa svojim prijateljima i vidimo se u sljedećem videu. Do tada želim vam divan dan. Ćao!